Dobro jutro, Srbiju. Nastavljamo naš jutarnji program. Uvodi se doživotna robija i drakonske mere za sve nasilnike, silovatelje, ubice dece i dilere droge, izjavio predsjednik Aleksandar Vučić. Tim povodom ovoga jutra naša gošća, ministarka Nela Kuburović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Ministarka, stajao si pored predsjednika Vučića i ministra Stefanovića. Najavljene su oštre mere, mada evo upozoravaju ljudi da narkodileri imaju svoje sudije, policajce, tužioce. Mi to znamo već decenijama i nekako smo se i pomirili. I sad smo, kad je uhapšeno 150 kriminalaca, mi smo šokirani da ti ljudi su uopšte na slobodi. Da su ikada pušteni. Tako je. U subotu je održan Savet za nacionalnu bezbednost gde se upravo razmatrala i kaznena politika koja postoji u Srbiji. Analiza je pokazala da iako kazne koje propisuje naš krivični zakonik nisu uopšte blage, veliki su maksimumi koji mogu da se dosude, kaznena politika, odnosno presuđeni iznosi su i tekako mali. Ono što je zabrinjavajuće je da za opasna krivična dela u velikom broju slučajeva, u velikom procentu se dosuđuju uslovne osude, da se u velikom broju kazne izriču na minimum i onda se uopšte postavlja pitanje čemu tako visoko propisane kazne ako sudovi to ne primenjuju i najveće kriminalce ne osuđuju na duže kazne. Što znači da imate kazne koje su kratko propisane, da kriminalci posle relativno kratkog vremena se brzo nađu na slobodi i postoji mogućnost od ponavljanja krivičnog dela, što je izuzetno i česta situacija. I upravo ta kaznena blaga politika ne odnosi se samo na lica koji su prvi put izvršili krivično delo, već upravo na lica koja tu kaznu ponavljaju. Zato je inicijativa i bila da se preispita naše krivično zakonodavstvo i da se pristupi ozbiljnim reformama. Ovim država pokazuje da je itekako spremna da se bori sa svim vidovima kriminala, a pre svega prevashodni cilj je bezbednost građana, bezbednost mladih koji su najčešće ti koji stradaju pre svega kada je reč o proizvodnji i prometu narkotika. Ono što imamo zadatak da u najskorije vreme završimo, da izmenimo naš krivični zakonik, pre svega da se pooštre kazne, odnosno da se pooštre minimumi koji postoje za određena krivična dela, za krivično delo nasilja, za krivično delo proizvodnja droge, stavljanje u promet, za krivično delo koje se odnose na ubistvo. I jednu novinu predstavlja način kažnjavanja. Odnosno, za povratnike će biti izuzetno strožije kazne, što znači da ukoliko neko ponovi istovrsno krivično delo, drugi put će morati da mu se izrekne kazna koja je 50% od maksimalno propisane kazne. Ukoliko neko izvrši treći put krivično delo, ta minimalna kazna je 70% od propisane maksimalne kazne. To je jedini način. To ranije nije bio. To nije i to je potpuno novina. Obično su dobijali minimalne kazne. I za silovanje je minimalna kazna negde najčešće bila 3 godine i vrlo često se dogodi da ranije krivičnik izađe i ponovi se ponovo potpuno isti zločin. Upravo, pomenuli ste krivično delo silovanja, to je i predsjednik istakao na samoj konferenciji. Za krivične delo za koje je propisana kazna zatvora od 3 do 12 godina, gotovo sve kazne se izriču do 5 godina. Onda se postavlja pitanje zašto opšte zakonodavac propisao tako visoku kaznu ako ona nema primjenu u praksi. Suština ovih izmena nije samo drakonsko povećanje. Suština jeste da stopiramo tu blagu kaznenu politiku koju imamo i naravno poruka koju šaljemo građanima. Da li se građani osjećaju bezbedno ili ne i da zaštitimo najveće društvene vrednosti. Govorilo se da je doživotna kazna nespojiva sa zakonodavstvom Evropske unije, a sad smo shvatili da neke evropske zemlje imaju doživotnu robiju, neke nemaju, mada smo čuli da obično 19,5 godina se izdrži od te doživotne robije u zemljama gde postoji doživotna. Različita je praksa. Nigde nije rečeno ni jednog trenutka kada je pokrenuta inicijativa, mi nismo rekli da to nije u skladu sa evropskim standardima. Nasuprot, smrtna kazna nije dozvoljena u zemljama Evrope, odnosno svim članicama Saveta Evrope nakon usvajanja Konvencije o zaštiti ljudskih prava, zato što je smrtna kazna zabranjena i samim tim je ona izašla iz svih sistema u Evropi. U većini evropskih zemalja ona je zamenjena doživotnom robijom. Na teritoriji bivše Jugoslavije doživotna robija nije bila uvedena, već su se uvodile kazne zatvora u rasponu od 30 do 40 godina, tako i kod nas sada u važećem sistemu najviša kazna zatvora koja može biti izrečena je 40. A govori se da niko nije bio više od 20, jako je osuđen na 40 godina, da niko nije bio u zatvoru više od 20. Još nismo imali prilike da istekne taj period, s obzirom da je ta kazna uvedena 2000. godina, tako da nismo u situaciji da sačekamo taj period. Snimam takve ljude, ipak sam snimio čoveka koji je proveo u zatvoru u Srbiji 33 godine. Svaka čast za to. Ali još nismo imali, što ste rekli, da je neko izdržao 40 godina. Znači, potrebno je vreme. Ali suština jeste da je praksa različita kada je reč o doživotnoj robiji i standard Saveta Evrope da morate nakon 25 godina da preispitate da li ima uslova za uslovni otpust. To je ono čega će se pridržavati i naša radna grupa kada bude radila na izmenama i dopunama zakona. Suština jeste, doživotna robija jeste dozvoljena, većina evropskih zemalja je ima, samo što moraju da se poštuju standardi kada je reč o ublažavanju, odnosno uslovnom otpustu. I nijednog trenutka, pošto sam imala prilike ova 2 dana da čitam različite komentare, da neko rekao uvodimo doživotni zatvor, baš nas briga za evropski standarde, to nije tačno. Poštujemo evropski standarde, kazna koja je i tekako odobrena svugde, ali samo što uslovni otpust mora da se preispita nakon određenog perioda i prosek je negde 25 godina, to je standard i u zemljama Saveta Evrope i Evropski sud za ljudska prava takođe na to ukazuje. Ali ministar, kad se desi neko stravično ubistvo, našto ubistva dece, ljudi nepodeljeno kažu i smrtna kazna je mala kazna za to, doživotna. Juče smo čitali komentare da ovo je pooštravanje drakonskih mera je zapravo populizam. Da je to samo, pošto ljudi to vole da čuju i da se neće ići ozbiljno. Mi smo videli komentare na nekim televizijama. Ne bih ja rekla da je to populizam, ovo je ozbiljan rad države koja pokušava na sve načine da se izbori sa kriminalom. Ukoliko smo prethodnih nekoliko godina, na čemu sam i sama radila, menjali krivični zakonik već nekoliko puta pokušavajući da povećamo taj minimum. I kada je reč o krivičnom delu nasilja u porodici, potpuno smo promenili zakonodavstvo u tom smislu. Opet imamo situaciju da za to krivično delo uglavnom se dosuđuje uslovna osuda. I pored tog menjanja minimuma. A gde su bili otpori pooštravanju? Očigledno je otpor u samom dosuđivanju kazne. Očigledno imaju svoju infrastrukturu, neki imaju svoje sudove. Jel može naše pravosuđe da se izbori? Pa morat će da se izbori. Da identifikuje ko za koga radi. Prolongiranje... Ne bih se ja bavila spekulacijama da li neko ima svoje sudije ili ne. To su teške optužbe, za to trebate da imate dokaze da bi sa time izašli u javnost. Većina sudija svoj posao radi izuzetno pošteno i odgovorno, ali znate, kad se ustanovi neka praksa koja postoji godinama unazad, vrlo je teško menjati tu sudsku praksu i odstupiti od načina izricanja kazne kakav je do sada postoje. Upravo zato treba da se promeni zakonodavni okvir da bi u skladu sa tim postupali sudovi. I nije reč o populizmu, s obzirom da su mnoge zemlje u Evropi i upravo imale ove probleme. Ali videli smo reakcije društva sudija i bivših sudija visokih instanci. Zašto oni to dočekali juče na noć? Ja sam gledao komentare na nekim televizijama. Pa nisu sve sudije to sudile. Postoje udruženja koje su i tekako podržali ono što je predsjednik izjavio u subotu i smatraju takođe da treba da bude oštrija kaznena politika. Neposredno pred Novu godinu i predsjednik Vrhovnog kasacionog suda je takođe dao intervju gde je ukazao na blagu kaznenu politiku da se za najteža krivična dela... Da su sudijama često vezane ruke, nisu mogli da... Da se izriču blage kazne, tako da komentare dve sudije ne bih okarakteristisala kao da govori celokupna stručna javnost u tome. Ono što je bitno da je Ministarstvo pravde zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova formiralo radnu grupu koja će da radi na izmenama i dopunama krivičnog zakonika. Radnu grupu će da predvodi i profesor Zoran Stojanović, kome niko ne može da ospori niti autoritet, niti njegovu stručnost, jer verujem da nema većeg stručnjaka kada je reč o kaznenom pravu u našoj zemlji. I on je neko koji radi i na dosadašnjim izmenama krivičnog zakonika. Takođe i drugi profesori su uključeni, predstavnici struke, ne radi ministarstvo to samo, tako da verujem da ćemo u narednih mesec dana izaći sa konkretnim predlogom. Često se dogodi da kada se dogodi neko ili ubistvo ili silovanje ili bilo kakav kriminalni postupak, da se kaže poznat policiji od ranije, već je učinilo to. Da li će na ovaj način to uspeti da se smanji? Dakle, da ti ljudi zaista kada jednom naprave takav prestup, da više nikada ne mogu biti opasni. A nema slučaja da su oni po 3-4 puta izlazili iz zatvora i ponavljali još stravičnija krivica. Najveći kriminalci, najveći deo vremena provedu u zatvoru, upravo da ih na tih način onemogućite da to svoje delo ponove. A i samim tim delujete i preventivno na nekog ko možda i pomisli da učini krivično delo, znajući da ga očekuje tako oštra kazna, tu je upravo i preventivni mehanizam delovanja ovakvih sankcija. Da neće biti tako lako dobro vladanje pa pušten kući. Tako je. I jedna od preporuka i predsjednika je bila upravo da se za ova najteža krivična dela i ukine mogućnost ublažavanja kazne, da se ukine mogućnost uslovnog otpusta. Upravo je suština u tome da kaznu koja vam je izrečena izdržite u zatvoru do kraja. Imali smo jednu situaciju da su šefovi mafije ili su bili u zatvoru negde daleko ili negde u Južnoj Americi, da su uglavnom bili na slobodi. To je nemoguće u civilizovanim zemljama. Mi znamo u Italiji, kad je stvarno početa ta borba protiv organizovanog kriminala, oni su na kraju uprkos velikim žrtvama i uprkos pretnjama mafije i napadima na pravosudne organe, na tužioce i na sudije, da su se Italijani izborili. Italija i njihova mafija se uzima kao metafora organizovanog kriminala. Tako je, ali verujem da je naša policija i tužilaštvo za organizovani kriminal i tekako ozbiljno i bez straha pristupa borbi organizovanog kriminala. Ovo su opasne mere, nisu ovo mere. Tako je, jesu. I treba javnost da podrži te mere. Pa ja verujem da javnost podržava, naročito kada je reč o uvođenju doživotne robije, jer inicijativa Fondacije Jurić je uspela da prikupi preko 160.000 potpisa građana, što vam upravo ukazuje na prihvatljivost. Evo, u petak je Igor Jurić bio gost ove emisije i on je govorio koliko se on borio, na kakva je nerazumevanja nailazio. I kad smo mi javili da je usvojen konačno njegov zahtev doživotne zatvor za ubice dece, on nije mogao da veruje da se to desi. Pa mi smo i ranije ukazivali da podržavamo tu inicijativu, ali znate, nije tako jednostavno preko noći potpuno izmeniti naš pravni sistem, naročito krivični sistem, tako da bilo je potrebno vreme, ali svakako i ono što moram da kažem, da smo mi 2015. godine kada smo radili izmene i dopune krivičnog zakona u tom trenutku, također predvideli i bez te inicijative uvođenje doživotne robije. Nažalost, u tom trenutku stručna javnost, neko ko treba da primeni tu kaznu, apsolutno nije stao. Svi su govorili da to nije evropski, da se ne uklapa u borbu protiv ljudskog. Pa govorili su oni koji ne poznaju. Kažem vam, većina evropskih zemalja ima tu sankciju. Izuzetak su Španija, Portugalija i zemlje bivše Jugoslavije koje ne poznaju doživotnu robiju. Gotovo svim zemljama ta kazna i tekako postoji. Ministarka, evo, navršava se godinu dana od ubistva Olivera Ivanovića. Vi ste nedavno izjavili da ste prosledili Prištini opsežan izveštaj tužilaštva za organizovani kriminal. Kako su je vaše viđenje sada? Da li mislite da nakon godinu dana će tu doći do nekog pomaka? Kako je vaša saradnja sa Prištinom? Ja ne bih mogla da uopšte upotrebim da postoji saradnja, s obzirom da je ta komunikacija, čini mi se, jednosmerna, da Beograd apsolutno ništa ne krije i svaki zahtev za pružanje pravne saradnje... Jer su oni tražili da se neko sasluša. Tako je. Tu je bilo 8 zamolnica od januara prošle godine i svaka od tih zamolnica sadrži nekoliko zahteva. Čak u jednoj zamolnici je bilo 13 taksativno nabrojenih stvari koje Srbija treba da dostavi. Da li je u pitanju saslušanje određenih lica, dostavljanje evidencije iz kaznenih evidencije, da li je osuđivano lice ili ne. Dostavljene su bile i plastične čaure i to nakon nekoliko meseci nismo dobili original čaure, ali smo izvršili veštačenje, nalaz i mišljenje veštaka je takođe prosleđen. Telefonske komunikacije, zahtevi koji su bili vezani za to takođe je prosleđeno, što ukazuje na to da Beograd apsolutno ništa ne krije. Sve što je traženo, tužilaštvo za organizovani kriminal u saradnji sa policijom je ispoštovalo i na svaki zahtjev je odgovoreno. Nije se čekalo duže od mesec dana da Priština dobije odgovor, za razliku od naših zahtjeva koji su prosleđeni u januaru i februaru prošle godine. I još uvijek nemate nikakvih. Godinu dana. Ono što smo dobili, to je bio zapisnik sa uviđaja koji smo dobili posle više urgencija, na insistiranje, ako je to prvi dokument sa kojim počinjete predistražni postupak i koji morate da imate, dobili smo ga nakon nekoliko Nakon nekoliko mjeseci tražili smo i čaure i projektile sa lica mesta. To nismo dobili. Nakon nekoliko mjeseci dobili smo plastične čaure i ono što je utvrđeno da ne može sa sigurnošću da se tvrdi da li su to čaure sa lica mesta gdje je ubistvo izvršeno ili ne. Podatke vezano za automobil koji se vezuje za izvršenje tog krivičnog dela također apsolutno ništa nismo dobili od strane Prištine, što upravo pokazuje da ne postoji želja za saradnjom, pokazuje da prva inicijativa koja je poslata od strane Beograda je još u januaru odmah nakon ubistva da se sprovede zajednička istraga. Kako je odgovoreno na tu inicijativu? Pa samim tim čim ne dobijete nikakav odgovor. A šta, nikakav odgovor? Nikakav odgovor, da. Nikakav odgovor po tom pitanju nije dobijen. Samim tim, ukoliko ne želite da sarađujete sa nama, pokazujete da ne želite da ozbiljno pristupite. Sve dokumente iz istrage u Beogradu, iz Prištine prvo je izdato saopštenje da ništa nije stigao iz Beograda. Pa je posle da je stigao. Pa posle da u izveštaju iz Beograda nema odgovora na njihove na sve njihove zahtjeve. Oni pokušavaju da... To je i obmanjivanje javnosti. Znate, naša komunikacija sa Prištinom ide preko kancelarije delegacije Evropske unije, što znači, pored toga što mi imamo dokaze da smo nešto prosledili i kancelarija Evropske unije također ima dokaze sve ono što je došlo, zato što oni dalje to prosleđuju. Tako smo nekoliko puta slušali da nikad nije poslat zahtjevni da se dostave projektili i čaure sa lica mesta, pa smo morali u javnost da izađemo sa tim dokazima da je to poslato još u januaru prošle godine. Verujem da će tužilac, ukoliko ga sad neko pita da li je dobio ono što smo prosledili tokom prošle nedelje, da će da potvrdi da je dobio opsežan izveštaj, da je dobijeno sve ono što je traženo od strane Beograda. Šta uopšte može da se uradi sad povodom toga, s tim da očigledno imamo primjer da ta saradnja ne postoji, a da suštinski mora postoji da bi se došlo do rezultata? Suština jeste da Tužilaštvo za organizovani kriminal, naše nadležne službe, Ministarstvo unutrašnjih poslova, bez obzira da li postoji saradnja, i dalje radi na ovom slučaju. Ja verujem da će se nadležni organi uskoro i obratiti javnosti i izneti podatke do kojih se došlo sada u istrazi. Svakako od toga neće odustati i verujem da je mnogo ozbiljniji pristup nego što je od strane Prištine. Da mi znamo zašto su uhapšeni nekoliko Srba u Severnoj Mitrovici. Govori se da je jedan policajac uhapšen jer on došao na mesto zločina i da je kao razgovarao mobilnim telefonom, a on je zapravo pozvao hitnu pomoć. Nažalost, zvanične podatke zašto su ta lica uhapšena, zašto im se produžava pritvor, mi nemamo. Možemo da dobijemo od njihovih advokata, ali vi nemate uvid u spise predmeta, a vrlo je čudno da su to lica koja su saslušavana i nekoliko mjeseci ranije. Tada nisu postojali dokazi da se zadrže, a naprasno posle nekoliko mjeseci ih pritvarate i to na takav način da to medijski bude vrlo burno propraćeno. Medijski su govorili kao da su oni saučesnici ubistva ili... Također su bile indicije za neka druga lica, ali ono što je bitno da je i Tužilaštvo za organizovani kriminal dalo odobrenje, odnosno nalog policiji da se izvrši poligrafsko ispitivanje, da je apsolutno dokazano da ta lica nemaju veze sa ubistvom Olivera Ivanovića. Ali Mile Radović je saslušan u Beogradu i policija na Severnoj Mitrovici pokušala je njegovo hapšenje. On je dao izjavu da je to pokušaj bio i ubistva, da od početka, od prvog dana se ubistvo Olivera Ivanovića svaljuje na njega. A on je dao iskaz i prošao je poligraf. Tako je, prošao je poligraf. To je jedan od klasičnih primjera zastrašivanja Srba koji žive na severu Kosova. Da bez ikakvih dokaza i na osnovu nečijih insinuacija možete biti privođeni, hapšeni, čak i uz određivanje pritvora koji traje već više od mjesec dana. A on je potpredsjednik Srpske liste, znači zvanično, ni jedan od vođa Srba na Kosovu. Tako je. Dakle, ovdje govorimo suštinski o problemu komunikacije sa Prištinom, ali kada se govori o efikasnosti pravosuđa i prosto u tom unapređenju, šta se dešava? Neki novi zakon je od 1. januara 2019. godine, s tim da su se građani često žalili da neki slučajevi jako dugo traju, čekaju svoje izvršenje, traje preko 10 godina. Opet, s druge strane, sudije kažu da su prenatrpani raznim predmetima. Dopuna je, dakle, o zakonu o sudskim taksama. Šta je to olakšalo i šta će to pomoći? Tako je, 1. januara je stupilo na snagu zakona o izmenama i dopunama zakona o sudskim taksama koji treba da promovišu alternativni način rešavanja sporova, pre svega medijaciju. Pokušavamo na sve načine da smanjimo broj predmeta u sudovima, jer činjenica jeste da iz godine u godinu je veći broj parničnih postupaka. Nije veliki broj tako predmeta u krivičnim postupcima. Dosta toga se danas završava na nivou tužilaštva kroz sporazume i oportunitete, tako da u sudskom delu postupka, kada je reč o krivici, sudije nisu opterećene. Veliko je opterećenje u parnicama i upravo na sve načine pokušavamo da stranke odgovorimo gde postoji mogućnost da svoj spor reše na drugi način, da ne ulaze u sudski postupak, zato što i sudski postupak košta. Nisu tako male sudske takse, koje također znaju biti izuzetno visoke, naročito kada je reč o privrednim sporovima. Zato upravo je medijacija prihvatljiva kada je reč o privrednim subjektima. Suština izmena jeste da ukoliko stranke postignu dogovor do prvog ročišta za održavanje rasprave, da će biti oslobođeni svih sudskih troškova. Što znači će na taj način da se ubrza i da se... Pre svega stimulišete da prihvate da svoj spor reše putem medijatora, a sa druge strane smanjujete broj predmeta u sudovima i omogućavate da se na kraće rokove zakazuju oni predmeti koji ostaju u sudu. Ali to nije jedini način da pokušavamo da ubrzavamo postupke. Dosta toga se radilo u prethodnih nekoliko godina. Sa tom praksom nastavljamo i ove godine. Pre svega nastavimo i infrastrukturno da ojačamo sudove, da povećamo njihove kapacitete, da omogućimo da svaki sudija ima svoju sudnicu, pa samim tim ima mogućnost da češće zakazuje ročišta, ne jednom nedeljom, kako je to bilo moguće da jedan sudija u toku jedne nedelje ima mogućnost korišćenja sudnice samo jedan dan. Razvoj pravosudnog informacionog sistema, elektronska razmena podataka koja itekako ubrzava postupak. Jedan od primjera je razmena podataka sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, gde bukvalno na jedan klik možete da dobijete podatke o adresi stranaka. To do sada je u praksi izgledalo tako da morate pismeno da uputite dopis policiji, da vam policija odgovori, pa tek nakon toga da zakažete ročište kada već dobijete podatke koji su vam traženi. To je nekad trajalo i do 6 meseci. Sada to možete da dobijete bukvalno za nekoliko minuta. I evo, da kažemo za kraj, da zaokružimo i priču sa početka našeg razgovora. I tokom prošle godine je bilo inicijativa za izmenu krivičnog zakona. Doživotna robija je verovatno jedan od. Da li je još nešto planirano? Na koji način se ta izmena radi ove godine? Dosta je bila inicijativa tokom prošle godine upravo za izmene i dopune krivičnog zakonika. Svakako možda najznačajnija je ova koja je uputila Fondacija Jurić, ali i Ministarstvo unutrašnjih poslova je upravo isto ukazivalo na blagu kaznenu politiku, uvođenje upravo pooštrenog kažnjavanja kada je reč o povratnicima. Ministarstvo zdravlja je takođe imalo inicijativu da se pooštre kazne za lica koja drže drogu, preprodaju drogu, upravo imajući u vidu da smo imali nekoliko smrtnih slučajeva, naročito kada su maloletna lica u pitanju tokom prošle godine. Tako da u narednih 30 dana radna grupa treba da objedini sve ono što je upućeno Ministarstvu pravde, da inicijativu koju je uputio i predsjednik Republike takođe sažmemo i sa konkretnim predlogom izađemo pred građane u što skorijem periodu. Predsjednik Vučić je govorio da uvek se traži još više dokaza. Operativno, praktično sva ta misteriozna, najsvirepija ubistva su rešena. Ali vrlo je to teško dokazati pred sudom, padaju sudske presude na višoj instanciji, vraća se na postupak na ponovno suđenje i tu se razvodni i potpuno obesmeno. Pa tu je uvek ona jaz između tužilaštva i suda, gde sud kaže da tužilaštvo nije pružilo dovoljno kvalitetne dokaze da bi bila potkrepljena optužnica ili ono što se stavlja na teret određenom licu. Zato se dosta radilo i potpuno je promenjena i struktura tužilaštava. Omogućeno je da imaju i modernu opremu, da se podaci prikupljaju na drugačiji način, naročito kada je reč o organizovanom kriminalu, kada je reč o korupciji, zato što su uvedena posebna odeljenja za korupciju u 4 grada u Srbiji. Postoji mogućnost stvaranja takozvanih udarnih timova, što do sada nismo imali, sa kojima rukovodi tužilac, gde su svi državni organi koji imaju veze sa podacima koje su neophodni za određeni slučaj dužni da odrede takozvane oficire za vezu koji će da sarađuju sa tužilaštvom, da ta razmena podataka bude mnogo brža, da tužilaštva konačno imaju forenzičare koji rade u tužilaštvima, koji na taj način im daju i potrebna stručna znanja, Tako da na taj način smo pokušali upravo da dođemo do toga da imate dobre i kvalitetno obezbeđene dokaze i da više nemamo veliki broj krivičnih prijava koji neće pratiti odgovarajući broj optužnica, da nemate veliki broj optužnica, a da imate veliki broj optužnica, a mali broj osuđujućih presuda. Upravo čitav ovaj sistem reformi išao je u tom smeru da optužnice budu kvalitetne, da dokazi budu kvalitetno obezbeđeni, a samim tim da imate sve uslove da sud na kraju postupka donese osuđujuću presudu. Ali specijalni sud, da je to istina, čuli smo to juče. Juče su bilo i dosta zluradi komentara u medijima, da samo 4 ima sudnice. Pa to su zluradi komentari ili sudije koje apsolutno ne znaju kako funkcioniše i specijalni sud i viši sud u Beogradu. Ja ću vam reći da je okružni zatvor imao opremljenu sudnicu koja je vrlo moderna, savremena, upravo iz razloga da bi najveći kriminalci mogli da budu prisutni u samom zatvoru, da se ne izvode van te institucije upravo iz bezbednosnih razloga. Sudije vrlo retko koriste mogućnost te sudnice. Pored toga, u Višem sudu u Beogradu, u Katanićevoj ulici, takođe postoje moderne opremljene sudnice koje se takođe koriste. Sudovi radi u popodnevnim satima kada je reč o suđenju za organizovani kriminal i ono što je najvažnije da se radi na rekonstrukciji Palate pravde koja treba da započne sa radom u septembru mesecu, gde upravo će biti obezbeđen veći broj sudnica, upravo sudnice sa svom opremom koja treba da prati suđenje za organizovani kriminal. Tako da nije istina da nedovoljan broj sudnica sprečava da postupci traju duže. Nažalost, u specijalnom sudu imali smo postupke koji su trajali duže i od 1 decenije, koji su se završavali oslobađajućim presudama, a cena svega toga je bila da mi platimo izuzetno visoke troškove sudskog postupka, izuzetno visoke naknade štete zato što je neko proveo neosnovano dug vremenski period u pritvoru. Koliko pritvori su regularni? Evo, neki pritvori su tada trajali po 3-4 godine i ti ljudi su oslobođeni. Pa upravo je to ono što vam kažem, da ste imali izuzetno duge postupke, izuzetno dugo držanje u pritvoru određenih lica, a na kraju smo došli do toga da su oni tužili državu, da im se nadoknadi šteta zato što su bili neosnovano lišeni slobode, zato što nije bilo dovoljno dokaza da se utvrdi njihova krivica i iznosi koji se plaćaju su milionski. Gotovo 100 miliona dinara je na kraju država upravo platila zato što ti postupci nisu okončani na odgovarajući način. Evo, imamo puno pitanja za vas, iako smo stigli pred kraj, ali bilo bi važno pomenemo samo da ste najavili da će ove godine doći do izmene zakona o izvršenju i obezbeđenju i da su to izmene koje se tiču javnih izvršitelja. Često smo slušali da su bahati, utarivači dugova, da nemaju osjećaja nikakvog ni ljudskog ni moralnog. Kakve su promene planirane? Suština jeste da su izvršitelji uvedeni u naš pravni sistem 2012. godine zato što je izvršenje bilo najslabija karika u našem sudskom sistemu, zbog čega smo imali na 1000 predstavki pred Evropskim sudom za ljudska prava i opet plaćanje velikih naknade štete. Njihovo postojanje je itekako dovelo do pomaka u postupku izvršenja. Prvo se krenulo sa komunalnim predmetima, naplatom komunalnih potraživanja. Činjenica jeste da, zahvaljujući njihovom radu, danas komunalna preduzeća tvrde da preko 90% u njihovih usluga se plaća dobrovoljno, što znači da oni će sve manje i manje imati potrebu da angažuju izvršitelje. U drugim situacijama takođe su ubrzali postupak. Danas više nemate primedbu izvršnih poverilaca, onog ko traži da se naplati njegovo potraživanje, da mu se ostvari da naplati svoje potraživanje iz pravnosnažnih presuda. Uglavnom su pritužbe od strane dužnika, što pokazuje da sistem izvršenja u Srbiji danas funkcioniše. Da li ima nekih nedostataka u radu, svakako da je moguće. I ono što je bitno, da je Ministarstvo pravde apsolutno sve pritužbe koje su nam dolazile ispitivalo, najveći deo tih pritužbi od strane građana nije bio osnovan. Ali tamo gde se utvrdilo da postoje određeni nedostaci, tu su bili disciplinski postupci, ministarstvo je u određene izvršitelji razrešavalo. Takođe, njihov rad kontroliše sud. Svaki akt koji izvršitelj donese, postoji mogućnost da sud preispita da li postoji neka nepravilnost u njihovom radu ili ne. Ali svakako i za ovih 3 godine od donošenja poslednjeg zakona o izvršenju i obezbeđenju ustanovilo se da ima mesta za poboljšanje. Pre svega, ono što je radna grupa zaključila da treba da se uvede elektronska aukcija kada je reč o prodaji nepokretnosti. Vrlo često slušamo da prodaju nepokretnosti prate određene zloupotrebe koje ne možete vrlo često ni da dokažete, ali suština jeste da ćemo na ovaj način imati jedan transparentan proces, omogućiti svakom ko želi da učestvuje u postupku, svakom ko želi da ima uvid u dokumentaciju i samim tim sprečiti te priče koje kruže kada je reč o prodaji nepokretnosti. Da li ima mesta smanjenju naknade izvršitelja i to smo utvrdili da i tekako ima, da neki troškovi ne treba da se naplaćuju. S druge strane, radili smo, kao što sam rekla, i na elektronskom mogućnosti dostavljanja podataka, tako da više nemate razloga da kažete da određenu vašu aktivnost treba da naplatite. I ono što je najbitnije da treba da se smanje limit opterećenja na koji iznos možete da vršite prinudnu naplatu na plati ili penziji. Svakako i tu će da bude određenih korekcija, određenih izmena i verujem da ćemo u prvoj polovini godine takođe i sa tim zakonom da budemo u Skupštini. Ali svakako ono što je bitno i što želim i građanima kažem, gde god se utvrdi bilo kakva zloupotreba, bilo kakva nepravilnost sa strane izvršitelja, to bude sankcionisano. Da li kroz disciplinski postupak, da li kroz postupak njegovog razrešenja i u svakom slučaju sud je taj koji treba takođe da oceni da li je bilo određenih zloupotreba ili nepravilnosti u njihovom radu. Ministarka, hvala vam puno što ste izdvojili vreme i što ste došli na jutarnji program. Hvala i vama na pozivu. Hvala, pratit ćemo vašu akciju. Biće dosta toga. Biće dosta i radujemo se tome. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.